To je dijete! Jesi li ove godine poželjela nešto posebno? A jesam, ali sad je prekasno. Medino božićno čudo. Isprobajte kolo sreće! Samo jedan peni za kartu. Mislim da te vidjela. Ma daj. Mama, on je najslađi medvjedić na svijetu. I on je živ. Mene čekaju velike stvari. Kogod me osvoji mora biti bogat. Ti si najobičniji plišanac. Jednu kartu molim. A gdje je medvjedić? A jedan gospodin ga je osvojio. Stvarno? Halo, ima li koga? Doći, mađerice. Oprosti, bocka. Ja sam Teddy. Prestani misliti da je sve živo. Nikad više neću ništa zamišljati. Postaću druga osoba, obećajem. Ti si igračka za maženje. Ma što je to maženje? Kako to ne znaš? To je Teddy, moram ga uzeti. Ukrašćeš medvjedića. Daj šuti više. Halo? Oprezno, brzo, u zaklon. Moramo misliti van okvira. Dobra ideja, Teddy. A nemam ja u glavi samo punjenje. Što misliš gdje je? Ma ne znam, ali nadam se da je sretan. Ovo je dosta visoko. Nemam problema, gle ovo. Ok, mislim da ti ideš prvi. Dobro. Slobodo, evo me. Bravo! Uspjeli smo, bocka! Medino božićno čudo. Znači, to je maženje. To je to. Ne spavaju svi medvjedići zimski san. Uskoro u kinima. Distribucija Blitz.